U nedjelju 2. srpnja požeški biskup Antun Škvočević predvodio je slavlje posvete nove župne crkve Blaženog Alojzija Stepinca u Novskoj. Pozdravljajući nazočne vjernike, biskup ih je podsjetio da je njihova župna crkva nakon višegodišnje izgradnje konačno opremljena svim onim što je potrebno da može biti posvećena kako to crkveni propisi traže. Potom je župnik Krunoslav Juraković podsjetio na 20-godišnju povijest župe i na djelovanje prijašnjih župnika, te je prikazao tijek izgradnje crkve. Biskup je zatim blagoslovio vodu i njome poškropio zidove crkve i vjernike u spomen krštenja po kojem su ugrađeni u živo zajedništvo Isusove crkve. U prigodnoj homiliji biskup se osvrnuo na navještenu Božju riječ te pozvao vjernike da stave Boga na prvo mjesto u svom životu te im poručio da, primajući Isusa, prihvaćaju vječnost. Kad bi bilo žara više u nama, onda bi zapravo osjetilo se to i na našim licima i u našim djelima, u našem međusobnom odnosu, ali osobito bi se osjetilo koliko ga volimo i stavljamo kao prvog i najvažnijeg na našim nedjeljnim svetim misama. Jer On, Isus Krist, svojom inicijativom želi primiti svake nedjelje nas, primiti nas kroz žrtvu svoje ljubavi na oltaru koju obnavlja, primiti nas uvijek iznova u tu svoju božansku neizmjernost. Biskup je potom protumačio vjernicima obred posvete i značenje određenih liturgijskih znakova te zaključio poticajnim riječima. Neka ona, ova crkva Blaženog Alojzija Stepinca, upravo bude takav prostor u Novskoj u kojem ćemo znati svi sabrati svoja srca, uzdići ih do Boga i vjerom svojom otvoriti se za sve ono djelo koje i sada za nas i s nama ostvaruje Isus Krist u svetim slavljima. Neka je blagoslovljeno sve što će se ovdje u crkvi baš u tom smislu događati. Nakon homilije uslijedila je molitva litanija svih svetih. Potom je župnik Juraković pročitao povelju posvete oltara i crkve, Bogu na slavu, a u čast Blaženog Alojzija Stepinca. Biskup je položio povelju u oltarni grobak zajedno s relikvijom Blaženog Alojzija Stepinca, a potom je pomazao oltar posvećenim uljem. Pomazano je zatim i 12 križeva raspoređenih po zidovima crkve koji podsjećaju na 12 apostola, temelja Isusove crkve. Na oltar je zatim postavljeno 5 žarišta u koje je biskup stavio tamjan kao znak žrtve i molitava koje će biti prikazivane na oltaru. Konačno je oltar urešen i pripravljen za euharistijski prinos, upaljene su svijeće i sva svjetla u crkvi, a zvona su oglasila dostojanstvo župne crkve Blaženog Alojzija Stepinca u Novskoj. Pri svršetku svete pričesti župnik Juraković je zahvalio biskupu Antunu za čin posvete, a prvopričesnica Ema Filipović predala mu je cvijeće. Biskup je na kraju proglasio da će od sada vjernici župe Blaženog Alojzija Stepinca u Novskoj svake godine 2. srpnja slaviti svetkovinu obljetnice posvete svoje župne crkve. Uz čestitku na posveti, biskup im je poželio da svojim sudjelovanjem na svetim slavljima posvjedoče Isusu Kristu koliko su mu vjerni, jer je On svima nama bio vjeran do smrti, i da po krštenju i svim drugim sakramentima koje primaju u ovoj crkvi postaju dionicima njegove pobjede nad smrću.